Dobar dan, danas ću vas upoznati s digitalnim alatom za izradu stripova Storyboarded. Ovom digitalnom alatu možete pristupiti tako što ćete u mrežni preglednik upisati sljedeću adresu i otvorit će vam se početna stranica na kojoj možete stvoriti svoj vlastiti račun ili se možete logirati. Mi ćemo se sad logirati s pomoću korisničkog imena, odnosno e-adrese škole za život i sa svojim lozinkom, a isto tako mogli bismo to učiniti s pomoću Googleova ili Microsoftova računa ili pak društvenih mreža, što je jednostavniji i brži način registracije. Nakon toga otvorit će se ova početna stranica. S obzirom da je ovo namijenjeno nastavnicima i učiteljima, nećemo objašnjavati one elemente koje se odnose na njih, nego ćemo odmah prijeći na stvaranje stripa. Dakle, pritisnut ćemo na ovaj izbornik Stvori novi strip. Otvorit će se početna mogućnost, tri stripske sličice. Mi možemo mijenjati ovaj tradicionalni izgled tako što ćemo recimo odabrati između ovih različitih mogućnosti položaja i izgleda. Odlučit ćemo se za izgled ovaj filmski. A isto tako možemo i odlučiti da nam se to ne sviđa pa ćemo ići na undo. Onda drugo što možemo učiniti, možemo dodati naslov ili opis ili pak naslov i opis u stripsku sličicu. Mi ćemo se za ovu ovdje mogućnost odlučiti. I isto tako mogli bismo dodati još novih sličica. Ili bismo mogli maknuti neke sličice ili bismo mogli umnožiti postojeću sličicu. To je osobito zgodno ako imamo istu pozadinu pa samo mijenjamo položaj likova ili njihove međusobne odnose. A postoje i neke dodatne i napredne mogućnosti kao što je recimo povećavanje samih sličica ili njihovo smanjivanje ili pak dodavanje mreže s pomoću koje onda lakše možemo smjestiti lik u scenu. I nakon što smo si odredili ove početne postavke, započet ćemo sa samom izradom scene. Scene mogu biti gradske, može biti kućna, recimo prizor iz kuće i izvan kuće, škola, onda to mogu biti sportski prizori, promet, posao i tako dalje. Dakle, vidite ovdje cijeli niz je mogućnosti. Isto tako možemo recimo imati i vrlo izbliza mogućnosti. Mi ćemo sad recimo započeti sa ovim prizorom čitanja poruke, odabrat ćemo taj prizor, smjestit ćemo ga u svoj strip, onda odabrat ćemo recimo boju kože i boju pozadine, tako da ovoga se lakše čita recimo poruka. I nakon što smo tako odredili ove elemente, mogli bismo recimo i mijenjati stranu na koju je okrenuto ili recimo vidite lijevo i desno i tako dalje. Kad smo zadovoljni s onim što smo učinili, možemo krenuti na sljedeći prizor koji želimo ovdje među različitim recimo mogućnostima. I onda isto tako možemo recimo jedan
školski prizor odabrati. I sad kad smo smjestili scenu, idemo odabrati likove. To mogu biti djeca, to mogu biti mladi, to mogu biti odrasli i kao što vidite dosta su različite mogućnosti odabira. Lik možemo povećavati i smanjivati i možemo mu jednako tako mijenjati kao što smo vidjeli ovdje boju kose, boju kože, odrediti boju očiju, boju majice, hlača i cipela. Zatim možemo promijeniti pozu, pa ćemo recimo dodati određenu ekspresiju. Ruke ćemo pomaknuti, lijevu i desnu. I položaj nogu, recimo možemo nastaviti u trčanje i kad smo dovršili s pozom, zamijenit ćemo položaj. Recimo, evo, tu bismo se možda čak odlučiti mogli da je to stražnja poza, jer ovaj učenik, evo, s radošću trči prema ploči. Onda sljedeće što možemo isto tako promijeniti, recimo, položaj ovog lika ovdje, koji može biti ljut, može biti u šoku zbog onog što je pročitao i onda tekstni ovaj može se pojaviti ili nestati. I eto, ovdje ćemo onda dodati jedan tekst koji ovdje neće biti u tekstnom oblačiću. Znači, tekstni oblačić ćemo dodati ovdje liku koji će izgovoriti neki tekst. A ovdje ćemo recimo dodati, ovdje ćemo dodati ovakav jedan tekstni okvir u kojemu onda možemo dodati recimo nekakav tekst osobi koja zove. I jednako tako mogli bismo isto tako mijenjati položaj i rotirati. Zatim možemo dodavati različite oblike ili pak nekakve elemente kao što su sljedeće infografike. Kojima možemo mijenjati različite mogućnosti postoje dodavanja ili oduzimanja. Jednako tako možete i dodati fotografiju sa svojega računala koja mora biti u jednom od ovih zadanih formata i isto tako morate paziti na to da ne budu djeca mlađa od 13 godina, morate paziti na autorska prava i naravno da ne bude nikakvoga nasilja. Nakon toga uredit ćemo sad još i ove tekstove koji nam su naslovi prije škole. A onda pod odmorom.
i na satu. I dolje bismo naravno mogli upisati opis svakog od ovih prizora, odnosno možemo upisati iz koje knjige ili iz kojeg dijela ili iz kojeg ovoga poglavlja se radnja zbiva. Recimo, dodat ćemo ovakve nekakve nazive koji mogu biti duhoviti ili već što nam treba. Možemo mijenjati i font. Važno je da u stripu uvijek imamo font koji podržava hrvatsko znakovlje, da to lijepo i uredno izgleda i da možemo onda ispisati za učitelja. Kad smo zadovoljni sa onim što smo uredili, mi ćemo pohraniti svoj strip, dat ćemo mu naslov "Moj prvi strip" i možemo dodatno napisati neki opis, ali to nije obavezno. Kad je strip stvoren, možemo ga pregledati. I sad tu su još neke dodatne mogućnosti, kao što je ponovno uređivanje, umnožavanje, možemo pregledavati povijest uređivanja, zatim možemo si ispisati svoj strip i to postoji različite mogućnosti da to bude na jednom papiru ili svaka sličica na drugom, zavisno onome što trebamo. Možemo samo preuzeti fotografije i to u različitim, vidite, su tu mogućnostima, kao što je recimo PDF ili PowerPoint ili animirani GIF-ovi za društvene mreže u visokoj rezoluciji ili pak kao skup fotografije, zavisno ono što nam je potrebno. I na kraju možemo i pregledati kako bi to izgledalo u slideshow ili prikazu. A vrlo je važno odrediti postavke privatnosti, zato što ako ostavite strip kao privatan, tada ga neće nitko drugi moći pregledavati, nego će ga moći ćete ga vidjeti samo vi, a ako je to u ovakvom obliku, onda i učitelj. A možete i podijeliti sa svojim razredom, drugim učenicima, ili pak to može biti vidljivo svim drugim korisnicima storyboarda. Ako ste s njime vrlo, vrlo zadovoljni, možete ga i pretvoriti u predložak kojim će se služiti onda i drugi korisnici ovoga digitalnog alata. Jedna od mogućnosti je još i snimanje zvuka, koje, eto vidite, možete ovdje snimiti odmah uz likove, a možete pripremiti i recimo jednu takvu prateću karticu koja će ići zajedno sa vašim stripom osobi kojoj ste to namijenili. Dakle, ovo je bio pregled digitalnog alata Storyboard Dad. Nadam se da vam je bio zanimljiv i da ste dosta toga naučili. Počet ćete izrađivati svoje vlastite digitalne stripove. Sretno vam i uspješno bilo u tome.